Imam sina koji se prije 3 godine razbolio od kancera testisa i to je jedan od najtežih oblika. U Mostaru je operiran, tu smo saznali za tu strašnu dijagnozu, liječio se godinu dana. Nakon toga, kad su liječnici vidjeli da mu treba jedna obimna operacija, smatrali su da treba nastaviti liječenje u Zagrebu. Dolazim iz Gruda, u Zagreb sam došao prije 2 mjeseca zbog Hodgkinova limfoma. Za bolest sam saznao prije 2 godine. Iz Mostara su me prebacili u Zagreb, gdje sam sam sebi bio donor matičnih stanica. Prikupio sam matične stanice, zamrznuo i došao na transplantaciju. Dolazim iz Baranje, unuka mi je 17 godina stara, ima tumor veliki na prsnom košu i u Osijeku su to otkrili, ali su ju uputili ovamo na Rebro. Hasan Ramić, otac od Kemira Ramića, dječaka, sad ima 13 godina. Perisao je slijepo crijevo 2012. Nije urađeno kako treba, pa je došlo do gangrene i sepse. Nikakvog lijeka, nikakvog pomaka, dijete sve gore i gore. Svaki dan unesvijest spada, u školu nije išao. Niti može jest, niti može pit. Dolazim iz Širokog Brijega, imam 18 godina. U 12. mjesecu prošle godine sam saznao da imam Hodgkinov limfom par dana prije 18. rođendana. Nisam išao u školu ovo polugodište. U 1. mjesecu sam došao u Zagreb. Imam sina koji studira u Mostaru, 4. godina Filozofskog fakulteta. Iznenada se razbolio, završio na klinici u Mostaru. Proveo mjesec dana. Pošto su iscrpljene sve terapijske i dijagnostičke mogućnosti, upućen je hitno u kliniku za infektivne bolesti dr. Fran Mihaljević ovdje u Zagrebu. Slavonskog Broda sam inače i tu imamo obitelj, supruga, ja i 4 djece, s tim da je naša mala Ruža preminula sa 4 godine i evo upravo ona je bila razlog da smo mi bili u toj udruzi Fra Mladen Hrkač. Poslije povrede sina, upućeni smo u bolnicu u Mostaru. Savjetom doktora u Mostaru dobili smo informaciju za daljnje liječenje da idemo prema Zagrebu. U tom momentu je bilo neophodno, potrebno što prije doći do Zagreba da bi se ukazala pomoć. U tom momentu je meni bilo sporno gdje, kako ja da boravim gore. Moj sin Omar je prije vremena je rođen. Vjerovatno je sad uzrok svega toga da ima problema sa jetrom. I najveći uzrok je jetra, tako da smo bili smješteni prvo u bolnici u Mostaru i iz Mostara smo otišli u Zagreb.
Kada smo smjestili dijete, otišao sam ja do udruge da se javim. Mislio sam da ima samo smještaj. Ali kad sam počeo onaj par dana, dok sam se malo snašao, vidio sam da imam sve. Isto kao kući. Kad smo stigli u Zagreb sa dijagnozom Markove bolesti rabdomiosarkom u području zdjelci ili narodski rečeno tumor u području zdjelci. I nakon prvog šoka i informacije da vam dijete boluje od teške i opasne bolesti, pojavljuju se oni svakidašnji problemi. Kad smo dobili informaciju da će to biti dugotrajno liječenje, treba organizirati život u Zagrebu. Pored te teške dijagnoze, kao mama, osjećate se nemoćno, ne možete ništa učiniti, molite se Bogu i želite naravno najbolje svom djetetu i onda vas još uhvati panika šta ćemo u Zagrebu. Nemate nikog svog tamo, znate da će vam dijete biti u bolnici, onda osjećate strašnu bespomoćnost. Uzdate se u Boga, u dobre ljude i da će se nešto riješiti. Za udrugu sam saznao preko novina i preko interneta prije 2-3 godine. Nazvao sam, primili su me tu, pružili su mi smještaj, hranu, što je najbitnije, jer kad ste daleko od kuće. U ovom sam stanu zato što moram biti u izolaciji tijekom svog liječenja. Tu smo ja i supruga, koja ujedno i radi i pomaže udruzi. Pa osjećaš da nisi sam, da ima ljudi koji s tobom dijele tvoju sudbinu. Svakodnevni odlasci mužu u bolnicu, tako su mi nekako bivali lakši. Samim radom ovdje zaboravite, barem na trenutak koliko je to moguće, što vam se događa. A istovremeno pridonosite, znači nečemu. Taj osjećaj ono, ne može se mjeriti ništim. I na kraju sam ja otišao u Zagreb, u Klajićevu bolnicu. Obratio se njima, ponio papire, sve što treba. I pitao mogu li mi pomoći. I dali su mi predračun koliko košta. Međutim, ja nisam imao novaca. Ive, Soldo, pročito je to na internetu da trebamo doći u Zagreb. Zvao je svaki dan. Prvo nas pitao imamo li smještaj kad dođemo u Zagreb, mi smo rekli da nemamo. Kaže imate smještaj kod nas, samo mi javi dan, dva prije kad ćete doći. U prvom mjesecu sam došao u Zagreb. Za humanitarnu udrugu sam saznao prije par godina jer su mama i tata na poslu preko trajnog naloga pomagali. I nismo mogli vjerovati da će nama zatrebati. Omogućili su nam smještaj i hranu, što je najbitnije. Pa
kad ima neko, ono, imamo više s kime popričati, lakše se osjećamo, bolji smo odmah. Imali smo samo jednu noć da se spremimo iz Kreševa, a taj dan smo već bili u Mostaru sa sinom. Tako da smo za jedno popodne ostvarili kontakt s ovom udrugom koja nam je izašla u susret u najtežem trenutku u našem životu. Za udrugu sam saznala od muža svoje sestre, čiji sin radi u pošti, a znam za kasicu koja postoji tamo na šalteru i svi ubacimo neki sitan novac, ali što zapravo znači ta udruga, saznala sam tek sad. Nakon što je se pogoršalo stanje, naša mala Ruža trebala je biti u bolnici duže vremena i otkazali su je bubrezi, tako da je došla na Rebro da dijalize. Tako da smo ja i supruga odmah mogli doći gore, to nam je bilo jako blizu, svega 5-10 minuta laganog hoda, tako da smo mogli više puta dnevno i doći u stan, okrijepiti se, popiti kavu, malo nešto pojesti, sve je to bilo moguće, dakle, u tom stanu. A ostatak vremena smo mogli biti sa svojom ćerkom, koja je bila, dakle, teško bolesna na aparatima. Pri dolasku u Zagreb, otišli smo odmah u bolnicu gdje smo maloga smjestili, da mu se ukaže pomoć. Poslije tog momenta stupio sam u vezu sa predsjednikom humanitarne organizacije Fra Mladen Hrkač, gospodinom Ivanom Soldom. On mi je izišao u maksimalno susret, došao je po mene u bolnicu. Ja sam gore bio jedini musliman Bošnjak. U jednom momentu nisam pomislio da sam ja čovjek drugog reda ili da sam zapostavljen. Čak smo bili kao jedna familija, obitelj. Sve pohvale za udrugu koja je stvarno nam puno pomogla. Moram istaći onaj, nije se gledalo koje vjere. Kad ti neko finu riječ kaže, da kažem u nekom drugom kraju, To puno znači, pogotovo za nas koji smo se prvi put s tim sreli, da ti neko u drugoj zemlji da sve, a da ne moraš pri tome dati ti ništa, to je stvarno veliko. Kad sam dobio broj, bila je subota popodne, i računam, idem nazvat ljude da dogovorim ponedjeljak, utorak, da se nađemo, da vidimo šta možemo napraviti, možemo li šta napraviti. I kažem, javila mi se gospođa Marija i kaže, evo sad ću ja doći za sat vremena, dva. Samo recite gdje ste. A ja govorim, nema potrebe gospođa, nije ništa hitno, možemo se čuti u ponedjeljak, utorak. Ne, kaže ona, sad ću ja doći. Pa rekao, vikend je popodne, mislim, nema potrebe. Ne, i ona stvarno došla, ispričao sam joj svoju priču i ona je rekla, mi ćemo vam pomoći. I stvarno, već ponedjeljak ili utorak mi smo već bili riješili jedan veliki problem, a to je smještaj u Zagrebu na duži period, što je, evo, stvarno, ne mogu izraziti riječi hvali. I koliko puta smo rekli hvala vam, a svaki put smo dobili isti odgovor, Bogu hvala. Ideja oko osnivanja humanitarne udruge Fra Mladen Hrkač je se rodila spontano na jednom zajedničkom sastanku između nas četvero prijatelja, gospođice Nives
Skoko, generala Zlatana Mije Jelića i gospodina Antona Marušića, gdje smo zajedno došli do saznanja da previše ljudi se nalazi u potrebi bez ikakve pomoći prilikom dolaska u Zagreb na liječenje. Ivan me je nazvao i rekao jesi li zainteresirana da malo konkretnije porazgovaramo o nekim stvarima i da pomognemo našim ljudima koji dolaze na liječenje u Zagreb, kojih je stvarno broj jako velik, znači po tisuće ljudi. A svi znamo kako su to teške emocionalne situacije. Velik broj njih uopće praktički bi prvi put došao tada u Zagreb tim povodom. Tako da smo se odlučili skupiti. Ja osobno sam imao najviše iskustva, naime moj sin Pavo je imao poteškoće prilikom poroda, tako da je njegovo odrastanje bilo popraćeno svakodnevnim odlascima u bolnice, kontrola liječnika i razne terapije. Kako je situacija s njim išla na bolje, kako smo postigli vrhunske rezultate u njegovom oporavku, mnogi ljudi su nam se obraćali sa zahtjevima za pomoć, da pomognemo i njima i njihovoj djeci na način na koji smo pomogli mi svome djetetu. Cilj udruge je bio pomoć obiteljima koji iz zdravstvenih razloga dolaze u bolnice u Zagrebu i tim ljudima osigurati smještaj, ishranu, po mogućnosti prevoz i preko volontera udruge obilazak bolesnika u bolnicama u Zagrebu. Udruga je osnovana u lipnju mjesecu 2012. ali zaživila je pravo krajem 9. mjeseca 2012. Kolega Ivan je rekao da možemo računati na našeg prijatelja gospodina Marija Tokića, da na njegov stan koji će nam on dati u podnajam ispod svake tržišne cijene. Pripremili smo stan, čišćenje, donijeli svoje praktički osobne stvari koje su nedostajale u stanu da bi taj stan bio otprilike spreman da bi se primili prvi korisnici. Krenuli smo spontano, srcem, iskreno, kao što i danas to radimo, samo sa vrlo skromnim kapacitetima, sa vrlo skromnim financijama. Donosili smo od kuće svak što je imao viška, netko čašu, netko tanjur, netko pokrivač. Pristupali smo tome sa velikom ljubavlju. Znali smo da počinjemo graditi nešto veliko. Malo pomalo za udrugu je se pročulo i potrebe udruge su bile sve veće i veće. Znači, to više nije udruga bila za one ljude koji bi iz općine Široki Brijeg dolazili u Zagreb radi zdravstvenih problema. Udruga je počela prihvatati sve one potrebite koji su dolazili na liječenje iz cijele Hercegovine. Kasnije se proširilo na cijelu Bosnu i Hercegovinu, da bi danas udruga primala potrebite iz cijele Hrvatske. Imamo u zgradi Hrvatske matice iseljenika jedan stan, već 10 godina je bio prazan. Njima je dakle trebalo za smještaj bolesnika i njihovih obitelji. Kaže, zašto ne? To je naša temeljna djelatnost, pomagati Hrvatima izvan Republike Hrvatske. Došli, sjeli, dogovorili pravni okvir, to je bio ugovor o suradnji, potpisali. Poslije toga gospodin Solda je pronašao sponzore za uređenje stana. Oni nama svake godine podnose izvještaj, rijetko precizan izvještaj, rijetko transparentan izvještaj, sve je tu jasno. Jasno je odmah na koji način se pomaže ljudima, ta pomoć je jednostavna, no onim trenucima kad se nalaze u teškoj situaciji, taj pomoć je izuzetno bitna.
Mi smo svi tu počeli kao entuzijasti s velikom željom, s velikom voljom. Znači, nitko od nas nije, ne možemo reći da je profesionalno, ni psihoterapeut, ni psiholog. Nismo htjeli dopustiti da i jedna osoba koja se nama obrati ne dobije pomoć, da svi kod njih osjeti usamljen u bilo kojem trenutku. Vi ste naši prijatelji, vi ste naša obitelj i mi ćemo se tako postaviti 0 do 24. Prvi korisnik u udrugu je došao 17.9.2012. godine, znači 3 mjeseca nakon osnivanja udruge. To je bio dosta emotivan i za nas sve značajan trenutak kojeg ćemo se sjećati sigurno cijeli život, gdje smo dočekali toga korisnika na naplatnim kućicama. Znači, nismo mu dopustili da uđe u Zagreb, nego smo ga od tolike želje da pomognemo dočekali na samom ulasku u grad, gdje smo ga dovezli do stambenog prostora, pokazali mu sve ono što smo nabavili za taj stan, paštetu koju smo kupili od svojih novaca i kruh koji smo ispekli kući da bi onaj, taj čovjek imao šta za doručak. Sjetim se još jedne situacije gdje djevojčica iz Mostara, dolazili su u Zagreb na putu prema ovamo, poginuli joj majka i sestra. Dijete je došlo tu s tumorom, 13 godina izgubljeno, ne zna gdje se nalazi. Znači, šok, izgubila mamu i sestru na putu za Zagreb. Znači, dijete doslovno ne zna gdje se nalazi. Mi dolazimo u bolnicu, to je bilo vrijeme Uskrsa. I ono, dijete gleda, tko ste vi? Sad, kako da mi njoj objasnimo, mi smo udruga, pa ste vi meni rođaci, ona pita. Ja govorim, pa nismo rođaci. Jajde dok je ono, jer naravno tata još u bolnici oporavlja se od prometne nesreće. Mi smo jedini tu u njoj, praktički ono, obitelj, rodbina i sve u jednom. Moram kazati ovdje da se radujem postojanju ove udruge, jer živimo u vremenu kada počinjemo se bojati čovjeka, počinjemo u čovjeka sumnjati, počinjemo čovjeku ne vjerovati, a ovdje imamo ljude koji su jednostavno drugačiji. Ovdje imamo ljude, jedno svjedočanstvo gdje čovjek vjeruje u čovjeka. Imamo bolesnika, imamo dijete, imamo evo, čovjeka koji dolazi iz velike nevolje, u velikoj nevolji dolazi u Zagreb i ima tešku bolest, siromah, nema ništa. I sada on naiđe ovdje, istina, na najkvalitetniju moguću medicinsku pomoć, ali naiđe i susretne prijatelje. Tadašnji provincijal fra Ivan Sesar je sa oduševljenjem prihvatio našu ideju i našu želju da se udruga zove imenom pokojnog fra Mladena, njihovog brata. I mi smo odlučili u osnivačke akte staviti da sva imovina koju udruga posjeduje u slučaju gašenja udruge prelazi u vlasništvo Hercegovačke Franjevačke provincije. Želim kazati, u ovoj godini Božanskog milosrđa ova udruga gledana baš upravo kroz taj pokret u svijetu i u crkvi, činiti dobro, nekako učiniti više nego do sada, angažirati se. Recimo, nemoguće je procijeniti osmijeh tužnom, darovan, upućen. Jednu toplu riječ čovjeku izgubljenom, ojađenom, komad kruha gladnom, odijelo golom. Baš upravo ova udruga stoji kao jedan znak nade i ozvanja njezin glas. I ona je već poznata svima i zato se mnogi koriste s njom. Thank you.
kad vam jave da je korisnik od 2 godine umro i vi sad morate ići njemu kupiti odjeću za pogreb, riješiti proceduru oko otpreme, morate se, znači, vi naći tu snagu i taj razum urazumit se, ako već roditelji ne znaju gdje smo, da smo mi ti koji moraju biti, znači, njima ta neka smjernica i uputiti kako šta moraju nazvati, koje dokumente prikupiti kako bi mi olakšali tu cijelu proceduru oko cijele te otpreme, otpraćaja i da se to napravi na nekoj doličnoj razini. Kad vi vidite to malo djetašce, ono malog anđela, njihove roditelje, prijatelje, braću, sestre koji vas gledaju s takvom zahvalom, to je nešto što nama daje snagu da mi svaki dan idemo naprijed i naprijed, koliko god tu bilo teških trenutaka. Udruga koju vodi gospođa Skoko i sve cure iz Širokog Brijega i Hercegovine imaju samo za jednu zadaću, pomoć onima koji su u potrebi, koji su osiromašeni, bolesni, zaboravljeni. Tu grad Zagreb je uvijek bio na usluzi, uvijek na svaku akciju pozitivno odgovorili. Tako će biti i u buduće, a veliki ljudi 2 puta umiru. Jednom kad umiru fizički, kad se rastaje duša i tilo, i drugi put kad umiru njihova djela. I zato naš gvardijan Fra Mladen Hrkač nikad neće umrijeti, a njegova udruga će vječno slaviti lik i djelo našeg Fra Mladena. Moj sin i ja smo u Zagrebu 2 godine i mi smo u udruzi to čitavo vrijeme imali smještaj, imali besplatnu hranu i imali neograničenu podršku udruge. U međuvremenu sam doživjela najveću čast i zadovoljstvo kad su me pitali bi li ja htjela biti domaćica u udruzi. Vjerujte mi da se osjećam prekrasno što kad pomislim da ja jednim malim djelićem mogu učestvovati u radu udruge. U toj takvoj bolesti gdje vam se raspadne cijeli svijet i kažem opet osjećate se skroz bespomoćno, imate bezbroj prijatelja i nikad niste sami. To je nešto najvažnije što imate. Pa liječnički tretman neće biti završen do 18. godine. Onda 18. godine mora biti pod strogom kontrolom. Ja znam sad da se obratim da ne samo ja, bilo ko da mu je potrebno, da će Ive izaći u susret. Daj Bože da ne zatreba nikome. To su jedni divni ljudi. Neki dragi Bog samo plati. Sada slijedi zračenje, moram biti u izolaciji, ne smijem biti u velikom okruženju ljudi, jer mi je tijelo visoko izloženo infekcijama. Zračenje će trajati oko 1 mjesec. Za to vrijeme planiram biti ovdje u udruzi, koja mi pruža topao smještaj, hranu, sve ostalo potrebno za boravak u Zagrebu tokom mog liječenja. Sin mi imao povredu oka.
Vjerovatno moguće i da za Zagreb opet odemo na neke kontrole dok se to ne završi. Kad smo se vratili iz Zagreba, tada sam ja odlučio dio sredstava od svog ličnog dohotka spremao za humanitarnu organizaciju, da pomogne ljudima isto kao što je mene neko pomogao kad sam za vrijeme moga boravka gore. Malo je dijete, morat će se duže, da kažem, da se družimo duže s doktorom, bar narednih 5-6 godina ćemo morati biti njihovi tamo pacijenti, tako da ću i dalje koristiti vjerovatne usluge udruge Fra Mladen Hrkač. Mi smo sad završili jednu fazu liječenja kemoterapije prije operacije. Sad nam predstoji operacija i evo, pojavila se komplikacija da se ta operacija ne može napraviti u Zagrebu. Naša doktorica je kontaktirala kliniku na sjeveru Njemačke i očekujemo odgovor, nadam se pozitivan, da tu operaciju odradimo gore. Stvarno, evo ja kažem, Bogu hvala što postoje ovakve udruge. Bogu hvala što postoje ljudi koji se nesebično daju za druge, za ljude u nevolji. Liječenje će vjerojatno potrajati. Ja ostajem ovdje do daljnjeg. Dakle, udruga ne stvara nikakav pritisak na roditelje i na bližnje. Možemo ostati tu koliko nam je potrebno. I oni nam zapravo pomažu u tom dijelu da onu svoju nevolju koju imamo zapravo nosimo zajedno. I moram još nešto reći. Jedna obitelj nam je ostala tamo odakle smo došli, a ovdje smo našli drugu. Kažem da ne znam, u godinama sam već kak bi se snašla i šta bi uradila. Ovo mi je stvarno ko da je Bog s neba anđela poslao. Unuka mi sutra ide na operaciju, a dok se ne oporavi ne znam šta će biti kako. Oprostite. Ruža je zadnju tortu dobila od udruge Fra Mladen Hrkač. Jer ona je umrla 4.3. a 25. je imala rođendan. I oni su došli s balonima i da, to sam zaboravio reći. Oni su došli zadnji rođendan Ružin. Zato hvala im puno. Da.